Udruga Down Zagreb predstavlja Dnevnik snova. Kokeja i pisač. Bilo mi frajer među knjige i onda ću prijavati djeću. Ja ću moravijačke pjesme biti na televiziji i volim kad bi ću lukao, kao, kao, kao. I sve ako ću voliti na uktanića. Slušaj me, u tu posljedicu. Moravijaj moju uktaniku. Mam da je malčiće. Da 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 bi više kliznica, da ima za kliznanje i paskića. Odrasli su uistinu čudni. Nikako da shvate da su dječji snovi ozbiljna stvar i da je jako važno podržavati djecu i mlade sa sindromom Down, poput Luke, kako bi i on jednoga dana postao dijelom zdravog društva. Njegujte snove na gogetfunding.com/down-zagreb.